Hladno teška životna činjenica je da je velika većina čovječanstva živjela i umrla, a da nikada nije prihvatila Isusa Krista kao svog spasitelja. I zapravo, većina njih, a da nikada nisu čuli njegovo ime izgovoreno naglas. Za mnoge je ova činjenica više od statistike, dok su zabrinuti zbog mrtve voljene osobe i nisu sigurni za svoju sudbinu na onom svijetu. Ipak, pravi odgovor o sudbini nespašenih mnogo je radosniji i pun nade nego što gotovo itko razumije. Trebate nadu u odgovor vaše Biblije na pitanje kamo idu nespašeni kad umru. Ostanite s nama. Pozdrav i dobrodošli u Tomorrow's World, gdje vam pomažemo da shvatite svoj svijet kroz stranice Biblije. Pitanje kojim ćemo se danas pozabaviti mnogima je stoljećima bilo izvor nepotrebne sumnje, slomljenog srca i beznađa. Gdje idu nespašeni kad umru? Odgovor na ovo pitanje jedna je od najdubljih istina u Bibliji koja daje najviše nade. U 4. poglavlju Djela apostolskih čitamo o razgovoru između apostola Petra i ljutitih židovskih vođa koji su bili uzrujani, što je on upravo izliječio čovjeka u ime Krista. Pročitajmo ga počevši od 10. stiha. Neka je na znanje svima vama i svemu narodu Izraelovu da po imenu Isusa Krista Nazarečanina, kojega ste vi raspeli, kojega je Bog uskrisio od mrtvih, po njemu ovaj čovjek stoji ovdje pred vama čitav. Niti ima spasenja u nekom drugom, jer nema drugog imena pod nebom danog ljudima po kojem bismo se mogli spasiti. Ali to stvara problem, zar ne? Zbog milijardi ljudskih bića koja su ikada živjela, relativno malo ih je ikada čulo za Isusa Krista i njegovu poruku. Sada ostavimo po strani na trenutak činjenicu da većina ljudi koji vjeruju da su prihvatili Krista zapravo ga uopće nisu prihvatili, već su pali na ono što apostol Pavao naziva drugim Isusom i drugačijim evanđeljem. Opet, ostavimo to po strani i budimo velikodušni koliko god možemo za dobrobit ove rasprave. Danas je kršćanstvo jednako veliko kao što je ikada bilo. Od više od 8 milijardi ljudi koji trenutno žive na planeti Zemlji, nešto manje od trećine, između 2 do 2,5 milijarde, sebe smatra bilo kakvim kršćanima. A ako se vratimo na početak kršćanstva, prije otprilike 2000 godina, populacijski znanstvenici procjenjuju da je u ta 2 milenija rođeno čak 65 milijardi ljudi, od kojih velika većina nikada nije bila nikakva vrsta kršćana. Zapravo, većina čovječanstva kroz povijest nije bila spašena i nikada nije ni čula ime Isusa Krista, a kamoli njegovu poruku. Pa što im se dogodilo? Nije samo pitanje hladne statistike. Mnogi su se mučili nad sudbinom svojih voljenih, a drugi su bili isključeni iz Biblije, vjerujući da je Bog iz pisma okrutan i hirovit. Iskreno, to je pitanje s kojim sam se osobno borio kao mladić. Pitao sam sve koje sam poznavao i cijenio, roditelje, baku, župnika, čak i profesora geometrije. Svi su imali odgovore, ali odgovori nikada nisu u potpunosti odgovarali Bibliji. Čuo sam da bi Bog mogao ignorirati da neki ljudi nisu imali priliku prihvatiti Krista za oproštenje i svejedno bi ih spasio. Ali to nije odgovaralo Petrovim riječima u Djelima 4 i činilo se da je Kristovu žrtvu činilo nepotrebnom. I znao sam da to nije slučaj otkako je Rimljanima 3:23 rečeno da su svi sagriješili i da su lišeni Božje slave. Neki su sugerirali da je možda Bog unaprijed znao da ga oni koji nikad nisu čuli evanđelje i onako neće prihvatiti, pa se nije potrudio poslati im ga. Ali to se čak ne poklapa s Isusovim vlastitim svjedočanstvom. Na primjer, pogledajte Mateja 11, počevši od 20. retka. Zatim je počeo koriti gradove u kojima je izvršena većina njegovih moćnih dijela, jer se nisu pokajali. Teško tebi, Horazine, teško tebi, Betsaida, jer da su se silna dijela koja su u tebi učinjena u Sidonu u potpunosti izvršila, davno bi se u kostrijeti i pepelu pokajali. Ali ja vam kažem da će Tiru i Sidonu biti lakše na dan suda nego vama. A ti, Kafarnaume, koji si do neba uzdignut, bit ćeš spušten u podzemlje.
jer da su se u Sodomi dogodila silna djela koja su u tebi učinjena, ostala bi do danas. Ali ja vam kažem da će zemlji Sodomi biti lakše na dan suda nego vama. Imajte na umu da Isus jasno kaže da bi se ljudima iz Tira, Sidona i Sodome dale iste mogućnosti koje su bile dane njegovoj publici da bi se pokajali prije nego što su umrli. Sve je počelo činiti da se Bog čini tako nepravednim. Ipak, odlomci kao što su Djela apostolska 10:34 i Rimljanima 2:11 jasno govore da je Bog vrlo pravedan i da ne pokazuje pristranost. Pa, onda možda Boga jednostavno nije bilo briga. Ipak, Sveto pismo je tome također proturječilo. 1. Timoteju 2:4 kaže da Bog želi da se svi ljudi spase i dođu do spoznaje istine. I možda je to značilo da Bog jednostavno nije bio dovoljno moćan da spasi većinu ljudi. Ali Biblija od postanka do otkrivenja izjavljuje da je suvereni Bog svemogući, nazivajući ga u Otkrivenju 19:6 Gospodinom Bogom svemogućim. S tolikim milijardama koji umiru nespašeni, koji nikada nisu imali čak ni priliku da im se oproste grijesi. Može nas potaknuti da se zapitamo, kao što je Abraham nekoć učinio, neće li sudac cijele zemlje učiniti pravo. Ali dobra vijest je da postoji odgovor. A biblijska istina o tome što se događa nespašenima kad umru prekrasan je izvor radosti, utjehe i nade koji svi trebaju razumjeti. A ključ za razumijevanje odgovora punog nade leži u shvaćanju 4 biblijskih činjenica. Činjenica broj 1. Svi koji su umrli, spašeni i nespašeni, čekaju uskrsnuće. Većina misli da kada jednom umrete, vaša besmrtna duša ili odleti u raj i blaženstvo, ako ste spašeni, ili uranja u dubine, pakla i muka, ako niste. Ali to nije slučaj. Od svih ljudi koji su ikada živjeli, Pavao kaže u prvoj poslanici Timoteju 6:16 da je jedini koji ima besmrtnost u ovo vrijeme Isus Krist. Umjesto toga, dosljedno učenje Biblije u Starom i Novom Zavjetu je da smo smrtni i da nakon što umremo čekamo uskrsnuće iz mrtvih. Opet, nemojte samo vjerovati meni, vjerujte svojoj Bibliji. Kad je Pavla više puta izazivao, nije rekao da se nada da će jednog dana otići na nebo. Pročitajte sami u Djelima apostolskim, 24. poglavlje i 15. stih. Imam nadu u Boga, koju i oni sami prihvaćaju, da će biti uskrsnuće mrtvih i pravednih i nepravednih. On spominje uskrsnuće kao svoju nadu i u Djelima apostolskim 23:6, a raspravlja o tome u mnogim drugim odlomcima. Kao što ćemo vidjeti, on čak posvećuje veliki dio 1. Korinčanima 15. opisivanju uskrsnuća, budućeg vremena kada će se kršćani konačno obući u besmrtnost. Iskreno govoreći, fokus glavnog kršćanstva na odlazak u raj ili pakao jednostavno nije fokus Biblije, apostola ili Isusa Krista i crkve koju je on osnovao. Božja nas riječ dosljedno upućuje na uskrsnuće od mrtvih kao našu nadu i fokus. Moj kolega ovdje na Tomorrow's World, Gerald Weston, nedavno je detaljno zaronio u tu temu u svom programu Kad umreš, što onda? Taj program možete pronaći na našoj web stranici tomorrowsworld.org ili na našem YouTube kanalu. Dakle, kratki odgovor na današnje pitanje o tome kamo nespašeni idu kad umru jest da prema Bibliji nespašeni čekaju uskrsnuće od mrtvih, baš kao i nespašeni. Ali tu stvari postaju vrlo zanimljive. Činjenica broj 2. Vjerni kršćani uskrsnut će u prvom uskrsnuću. Kao što je već spomenuto, o ovom uskrsnuću pravednika čitamo na mnogim mjestima. Na primjer, pogledajmo jedan od mojih omiljenih odlomaka u 4. poglavlju 1. Solunjanima. Ali ne želim da ostanete u neznanju, braćo, o onima koji su zaspali, da ne biste tugovali kao drugi koji nemaju nade. Jer ako vjerujemo da je Isus umro i uskrsnuo, tako će Bog sa sobom dovesti i one koji spavaju u Isusu. Jer ovo vam kažemo po riječi Gospodnjoj, mi živi koji ostajemo do dolaska Gospodnjega nećemo preteći one koji su usnuli. Jer sam će Gospodin sići s neba s pokličem, s glasom arkanđela i s trubom Božjom.
i prvi će uskrsnuti mrtvi u Kristu. Tada ćemo mi koji živimo i ostali biti zajedno s njima uzneseni na oblake u susret Gospodinu u zraku. I tako ćemo uvijek biti s Gospodinom. Tješite dakle jedni druge ovim riječima. Znate, zanimljivo je koliko mnogi žele utješiti ožalošćene govoreći o svojim voljenima na nebu. Kada sama Biblija kaže da je to uskrsnuće mrtvih po Kristovom povratku, to bi nam trebao biti izvor utjehe. Ali to je druga rasprava za drugi put. O ovom uskrsnuću mrtvih pravednika govori se vrlo detaljno i u 1. Korinčanima 15, gdje Pavao piše da su vjernicima dana duhovna tijela slave i moći. Događa se na posljednju trubu kada se Krist vraća. Apostol Ivan kaže u 1. Ivanovoj 3. da ćemo ga pri uskrsnuću, kada se objavi Isus Krist, konačno vidjeti onakvog kakav jest u slavi i bit ćemo mu slični. Iskreno, previše je lijepih stihova vezanih uz to uskrsnuće da bismo ih sada prepričavali, ali jedan je odlomak posebno važan za naše današnje potrebe. Nalazimo ga u Otkrivenju 20, gdje se opisuje početak Isusove vladavine s proslavljenim svecima. Pročitajmo 4. stih. I vidjeh prijestolja, i oni sjede na njima, i sud im je povjeren. Tada sam vidio duše onih kojima su bile odrubljene glave zbog svjedočanstva za Isusa i zbog Božje riječi, koji se nisu poklonili zvijeri ni njezinu kipu i nisu primili njezin žig na čelo ili na ruku. I živjeli su i kraljevali s Kristom 1000 godina. Tih 1000 godina je tisućljeće koje počinje Isusovim povratkom na zemlju. Ovdje nam je rečeno da će proslavljeni uskrsli kršćani vladati s njim tih 1000 godina. Ali obratite pažnju na sljedeći stih. Ali ostali mrtvi nisu oživjeli sve dok nije završilo 1000 godina. Ovo je prvo uskrsnuće. Imajte na umu da je uskrsnuće vjernih kršćana samo prvo uskrsnuće. Prvo podrazumijeva, u najmanju ruku, drugo. I doista, ajet kaže da ostali mrtvi, to jest oni koji nisu bili spašeni, nisu ponovno živjeli dok se ne završi 1000 godina. Dakle, postoji kasnije uskrsnuće onih koji nisu bili kršćani u ovom životu, koje se događa 1000 godina nakon prvog uskrsnuća. Bog naglašava ovo vrijeme na mnogo načina u Svetom pismu, iako malo tko čita dovoljno pažljivo da primijeti, ili su pak toliko zaokupljeni vlastitim unaprijed stvorenim idejama da ne čitaju Bibliju zbog onoga što ona uistinu kaže. Prijatelji moji, na rubu smo odgovora na današnje pitanje o sudbini nespašenih upravo na stranicama vaše Biblije. Trebaju nam još samo 2 boda da zaokružimo cijelu sliku. Vratimo se odmah na našu sljedeću činjenicu. Činjenica broj 3. Oni koji su umrli u neznanju uskrsnut će u drugom uskrsnuću. Opet, ovo drugo uskrsnuće implicirano je u Otkrivenju 25. stihu. Zapravo, pročitajmo ponovno stih 5 zajedno sa stihom 6. Ali ostali mrtvi nisu oživjeli sve dok nije završilo 1000 godina. Ovo je prvo uskrsnuće. Blagoslovljen i svet onaj koji ima udjela u prvom uskrsnuću. Nad takvima druga smrt nema vlasti, ali oni će biti svećenici Božji i Kristovi i kraljevat će s njim 1000 godina. Sada je ovaj odlomak usredotočen na prvo uskrsnuće, ali pažljivo čitanje govori nam puno o drugom uskrsnuću. Na primjer, naglašava da druga smrt nema moć nad onima u prvom uskrsnuću. To implicira da su oni koji uskrsnu u drugom uskrsnuću na kraju 1000 godina i dalje smrtni, ponovo im daju fizička tijela, baš kao što su imali u ovom životu. Kasnije u istom poglavlju čitamo još više o ovom uskrsnuću nespašenih u fizički život. Tada sam vidio veliko bijelo prijestolje i onoga koji je sjedio na njemu, od čijeg su lica pobjegli zemlja i nebo i nije im se našlo mjesta. I vidjeh mrtve male i velike kako stoje pred Bogom i knjige su bile otvorene i druga knjiga je bila otvorena, a to je knjiga života i mrtvima je suđeno prema njihovim djelima, prema onome što je bilo napisano u knjigama. More je predalo mrtve koji su u njemu i smrt i had su predali mrtve koji su bili u njima i suđeni su svakome prema njegovim djelima.
Primijetite da odlomak kaže da su knjige bile otvorene i da su djela koja su tada činili prosuđivana prema onome što je bilo napisano u knjigama. Pa, po kojim se knjigama sudi kršćanima u ovom životu? Knjige Biblije. A grčka riječ za knjige u otkrivenju i stihu 12 je Biblion, Biblija. I baš kao što 1. Petar 4.17 i Jakov 2.12 kažu da su kršćani sada u vremenu suda, oni u drugom uskrsnuću također će ući u vrijeme suda. Također imajte na umu da piše da su knjige otvorene. Ovo je važno jer knjige Biblije nisu dostupne svima u ovom životu. U Ivanu 6.44 Isus je jasan da nitko ne može doći k njemu ako ga Otac ne privuče. I kada Bog nekoga pozove, on otvara Sveto pismo za njegovo razumijevanje, baš kao što je učinio s učenicima na putu za Emaus i sa svojim apostolima. U ovom životu Bog poziva ljude da slijede njegova sina i otvara im Bibliju za razumijevanje. I otkrivenje 20. opisuje isti proces koji se događa s nespašenima u drugom uskrsnuću. A 12. stih dodaje da je još jedna knjiga bila otvorena, a to je knjiga života. Sada imajte na umu, svatko čije je ime bilo zapisano u knjizi života, već je uskrsnuo u prvom uskrsnuću, uskrsnuću vjernih. Jedini razlog da se knjiga života ponovno otvori u drugom uskrsnuću je da se u nju upiše više imena. Prijatelji moji, Bog je uistinu pravedan. Svatko tko je ikada živio imat će priliku otvoriti svoj i naučiti istinu. Oni koji nikad nisu čuli ime Isusa Krista i koji im je njegova poruka spasenja života bila otvorena u ovom životu, imat će tu priliku. Razumijevanje ove lijepe istine odgovara i na druge misterije. Na primjer, u poslanici Rimljanima apostol Pavao žali se da su njegovi sunarodnjaci Židovi i Izraelci odbijali prihvatiti evanđelje i da ih je Bog zaslijepio, dajući im duh obamrlosti kako ne bi razumjeli. Svaki dan oko njega, njegovi su sunarodnjaci Židovi umirali, nespašeni, nesposobni vidjeti da je njihov vlastiti spasitelj došao u njihovo vrijeme. Ipak, umjesto očaja, Pavao u Rimljanima 11 kaže da će oni koji su u njegovo vrijeme sada bili neposlušni na kraju dobiti milosrđe, objašnjavajući da ih je Bog sve zaveo u neposlušnost kako bi se svima smilovao. Okružen Izraelcima koji svakodnevno umiru bez prihvaćanja evanđelja, Pavao pouzdano kaže u Rimljanima 11 stih 26: i tako će cijeli Izrael biti spašen. Kako je mogao biti tako hrabro samouvjeren? Zato što je razumio da će doći buduće uskrsnuće za one koje Bog danas nije pozvao. Zapravo, Pavao je vjerojatno mnogo puta čitao o tom fizičkom uskrsnuću, baš kao što možete u Ezekijelu 37. Ondje Bog daje Ezekijelu viziju doline suhih kostiju i opisuje vraćanje mrtvih grešnika u fizički život od kostiju, tetiva i mesa, kako bi mogao staviti svoj duh u njih i oni mogli naučiti njegove putove. Bog opisuje te fizički obnovljene ljude kao cijeli dom Izraelov. Ili kao što je Pavao rekao u Rimljanima, sav će Izrael biti spašen. A Izraelci nisu sami u drugom uskrsnuću. Isus Krist jasno kaže u Mateju 12 u stihova 41 i 42 da će pogani poput ljudi iz Ninive i kraljice Juga ustati na sudu s ovom generacijom Židova. Nitko neće biti izostavljen. Kakvo će veličanstveno vrijeme biti to sudnje razdoblje koje dolazi. Ali Bog nam neće oduzeti našu slobodnu volju i neće nikoga prisiliti da izabere život umjesto smrti. A implikacija u Svetom pismu je jasna da neki neće prihvatiti poslušnost Isusu Kristu i da će izabrati ostati zli, neposlušni i buntovni protiv svog stvoritelja. To nas dovodi do činjenice broj 4. Nakon prvog i drugog uskrsnuća, nepopravljivo zli bivaju uništeni u ognjenom jezeru. Okrenimo se ponovno 20. otkrivenju i vidimo što se događa nakon drugog uskrsnuća i razdoblja suda velikog bijelog prijestolja. Vidjet ćemo to opisano u stihovima 14 i 15. Zatim su smrt i had bačeni u ognjeno jezero.
ovo je druga smrt. I tko god se ne nađe zapisan u knjizi života, bačen je u ognjeno jezero. Da, nepopravljivo zli koji se odbijaju pokajati bit će spaljeni, živi bačeni u ognjeno jezero gdje će biti uništeni i pretvoreni u pepeo pod nogama pravednika, kao što Gospodin nad vojskama kaže u Malahiji 4 i stihu 3. U tom trenutku, s njegovom obitelji koja je narasla na nebrojeno mnoštvo kako bi uključila sve koji su voljni prihvatiti gospodstvo Isusa Krista i nepopravljivo zle potpuno uništene zauvijek u vječnoj smrti, Božji plan će biti dovršen i spašeni će zakoračiti u ostatak vječnosti, uživajući u cijelom postojanju, fizičkom i duhovnom, kao svoju baštinu uz Isusa Krista i svog Oca punog ljubavi u Božjoj obitelji zauvijek. Znajte da bezbrojne milijarde nespašenih u ovom životu, kojima Bog nikada nije otvorio istini Isusa Krista, nisu izgubljeni zauvijek. Bog je stvarno pravedan. On će svima dati istinsku priliku da prigrle ili odbiju njegovu ponudu spasenja. Nije hirovit, nije nasumičan i nije slab. On je pravedan, on je milosrdan i on je svemoćni Bog koji nadmoćno vlada i koji duboko voli svako ljudsko biće koje je stvorio. I s njim nitko ne pada kroz pukotine. Hvala puno na gledanju. Svi mi ovdje u Tomorrow's World naporno radimo kako bismo vam pomogli razumjeti svoj svijet kroz stranice Biblije. Ako ste zainteresirani za današnji besplatni vodič za proučavanje Is this the only day of salvation, možete ga dobiti tako da odete na tvtv.org/salvation ili samo kliknete na poveznicu u opisu. A ako vam se sviđa ovaj sadržaj, nadamo se da će vam se svidjeti. Ali tim više, nadamo se da ćete se pretplatiti da biste vidjeli više. A ako želite biti obavješteni kada izađe više, samo kliknite zvono. Hvala puno.